raspravo ipak joj što mene beda stoga. Dobro, dobro. Kao figura je. Da. Možemo samo gradonačelnika. Evo, došli na svečanost otkrivanja spomenika hrvatskom geofizičaru Andriji Mohorovičiću. Velika mi je čast i vjerujem velika čast svim mojim kolegama, seizmolozima i meteorolozima da smo danas ovdje ovakvom lijepom prigodom. Drago mi je da smo se skupili ovako velikom broju, da odamo počast jednom od najvećih hrvatskih znanstvenika svih vremena. A još mi je draže i to da vidim puno poznatih lica. Znate, ovaj postupak podizanja spomenika traje 15 godina. I jako puno ljudi se pritom angažiralo, pomoglo i puno poznatih ovdje vidim, pa mi je drago da je to tako jer se svima mogu zahvaliti ovako neposredno na trudu koji je to na kraju doveo do uspješnog rezultata. Svi ljubitelji hrvatske znanosti i svjetske znanosti koji smo se ovdje okupili da ovo proslavimo. Kolega Orlić je spomenuo i familiju Mohorovičić. Moram ovdje reći, evo tu smo par arhitekata, evo kolega Hržić, ja i još par nekih ovdje, da je nama čak unuk. Dakle, Andrije Mohorovičića također, Andrej Mohorovičić bio profesor, a ujedno i dugogodišnji potpredsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, veliki erudit i povjesničar umjetnosti, ujedno i arhitekt. Evo, dobar dan svima. Prije svega pozdravljam naravno izaslanike, izaslanicu predsjednika Republike Hrvatske, gospođu Žarković, izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Pavića, izaslanika isto tako predsjednika vlade gospodina Šuška. Pozdravljam naravno predsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti akademika Neidhardta i naravno kolegu akademika Orlića koji je bio i predsjednik ovog odbora za postavljanje spomenika. Pozdravljam sve vas ovdje prisutne kolege, kolegice, građane, građanke, studente, studentice, profesore, profesorice. Dajte to jednoj gospođi. Čekaj, moderator nije rekao najvažniju obavijest. To je do mjera. Moderator nije rekao najvažniju obavijest.